oceanskih veslača. Naime, za sad je tek 31 zemlja svijeta uspjela u tom pothvatu prelaziti. Poželjeti vam dobrodošlicu na službeni početak jedinstvenog projekta Veslo časnike Domovinskog rata koji su se odlučili na ovo opasno, ali prije svega hvala iz Udruge veterana, vojnika i domoljuba, gospodina Dražena Hrženjaka, da nas bolje upozna s detaljem. U dvije minute odlučila podržati ovaj projekt na ovaj način i nekako nas ispratiti da ne odemo ipak u tišini. Ovdje u Hrvatsku prije 30 godina, sad živim ovdje u ovaj lijep grad. Je puno lakše ako govorim na engleskom, so idemo dalje, oprostite. Thank you very much for coming here today. It means a lot to Werner and myself that we are sent on our way by so many people. I hope that the Atlantic will be kind to us and that we are able to bring our boat Phoenix back to Velika Gorica in about 3 months' time. I look forward to seeing you all again then. Thank you. Od srce. I doviđenja. More Martinik, 6,5 tisuća kilometara, a nadamo se u 90 dana je na čast i vrijednost naše jedine svete domovine i hrvatski narod. Zahvalu za svi hrvatskim braniteljima koji su vam dali prava i slobodu u demokratske vrednote. Ne da se nadam, nego vjerujem da će Martin i ja biti uspješno odraditi ovu zadaću. Hrvatski vojnik je uvijek i vazda uspješno odradili svoju zadaću ili ne bi nas bilo tu dan danas. Počašćeni smo sa ovako prikupljanje u slavnim i ponosni grad Velike Gorice. Blaga da nam se kao domaćin obrati prigodnim pozdravom. Uopće nešto nadodati i reći. Kada je bilo najteže, pokazali ste veliko srce u obrani naše domovine. Danas, uz korak s vremenom, pokazujete što su heroji u miru, vodeći računa o ekologiji, o očuvanju oceana, vodeći računa o onima koji su najviše stradali u današnjem vremenu prije godinu dana na našoj Baniji i naravno vodeći računa o tome da u najboljem svjetlu prezentirate našu domovinu, ali i danas, što nas čini iznimno ponosnim, našu Veliku Goricu. Želimo vam mirno more, želimo vam miran ocean, sigurni smo da ćete doći do svoga cilja i da ćemo za nešto više od 90 dana, kada to bude, kao što je već prethodnik gospodin Nekić rekao, zajedno s vama se veseliti vašem uspjehu u ovom pothvatu koji, kao što je voditeljica rekla, nisu svi uspjeli ni preživjeti. Jedna iznimna veličina hrabrosti od 31 posade, čini mi se da 9 čak nije uspjelo, nije ni pronađeno, ali ono što vi pokazujete svojom odlučnošću, svime onime što ste cijeli život radili i gradili, je nešto što može biti primjer svima nama mlađima. Želim vam da vas prati Božji blagoslov i da sretno dođete i vratite nam se u našu Veliku Goricu, a obećajemo uz zahvalnost što ste nam pružili šansu da krenete baš iz našega grada i očekujemo da ćete nas također predložiti da budemo i oni koji će vam organizirati doček i da ćete nam pružiti tu čast. Učiti i na taj način donirati. Poštovane dame i gospodo, poštovane... Moram.